HDZ-ovac ili barem, ako ništa drugo, sin, zet, brat ili kum jednog takvog, imamo prilike vidjeti na još jednom primjeru, ovaj puta na primjeru ministra Olega Butkovića i njegovog brata Benjamina Butkovića. Naime, Benjamin Butković je došao do vrlo atraktivnog terena, prvi red do mora, u mjestu Povile, pored Novog Vinodolskog, i to za manje od 30.000 eura. Prije nego što mu mi čestitamo na njegovom uspjehu i na dobrom ulovu, mislim da bismo trebali malo izanalizirati kako je do toga u biti došlo. U vlasništvu istog hotela i tada je 2020. godine jedan talijanski državljanin kupio tu nekretninu u tom stečajnom postupku. Republika Hrvatska, koja tada, nota bene, nije bila uopće stranka u tom postupku, uložila je žalbu na odluku o prodaji. Visoki trgovački sud je tada poništio tu odluku, a obrazloženje iz žalbe Republike Hrvatske je bilo, pazite sad, da je to pomorsko dobro i da jedan Butković je ministar i ta ista Republika Hrvatska se u dvije godine promijeni svoje mišljenje, promijeni odluku o tome je li nešto pomorsko dobro ili nije, da bi jedan drugi Butković kupio po povoljnoj cijeni, u biti da mu se proda u bescjenje jedna atraktivna nekretnina. Povjerenstvo za sukob interesa da ispita je li ovdje došlo do sukoba interesa s obzirom na poziciju ministra Butkovića i da je upravo njegovo ministarstvo inače nadležno za upravljanje pomorskim dobrom. Međutim, želim reći jednu važniju stvar za sve građane i građanke. Nakon ovih izbora, mi smo uvjereni da ćemo zajedno sa drugim strankama od centra na lijevo činiti većinu. Jedan od naših zadataka, jedan od naših prioriteta jest upravo pitanje revizije načina korištenja pomorskog dobra i revizije svih slučajeva u kojima eventualno kod načina korištenja pomorskog dobra ili odricanja od pomorskog dobra od strane države došlo do pogodovanja nekim privatnim interesima.